Dobro jutro, dragi učenici. Posljednji je dan ovog našeg školskog tjedna, petak, ali zapravo 37. dan naše škole na daljinu. Vjerujem da će nam danas biti posebno zanimljivo, jer uvijek smo nekako veseli petkom, vikend je pred nama. Je li tako, učiteljice? Tako je. Dobro jutro, Viki. Dobro jutro, dragi učenici. Evo nam još jednog petka. Pretpostavljam da ste već pomalo umorni od ovog tjedna. Uskoro ćemo na zasluženi odmor, ali prije toga moramo odraditi još jedan školski dan. Sigurna sam da već možete naslutiti da će biti jako zanimljivo, ali pogledajmo za početak vaše radove. Da vidimo što nam je stiglo. Lijep pozdrav šalje vam Brigita. Pozdravlja posebno svoju učiteljicu Anicu i učiteljicu Saru. A tu je i uradak Lane iz Čazme. Odlično. Zadala sam učenicima da zamisle da se u današnje vrijeme odvijaju balovi i da zamisle nekakvu najljepšu haljinu ili odijelo koje bi odjenuli na taj bal. Evo, pogledaj kako divne radove smo dobili. Zapravo i odvijaju se balovi, ne baš u zadnjih mjeseci, pol, dva, ali da. Tako je. Evo ga, pozdravljam svoje prijatelje i prijateljice iz prvog B razreda i učiteljicu Nikolinu. Pozdrav od Svena. Odlično, pozdrav Svena. Evo nam Sare, ali još jedna učiteljica Sare, puna učiteljica Sara. I Sanju i sve svoje prijatelje, Nora iz Osijeka. Pozdrav Nori, pozdrav Svenu, radovi su odlični. Petra iz prvog A razreda iz Kastava, evo opet vas pozdravljaju. I Sari i Đurđi, Lara iz Šibenika, još jedna lijepa haljina. Divno, divno. Ana se javila iz Pleternice, iz Slavonije. Također pozdrav cijeloj ekipi HRT-a, hvala od svih. Redovito se prati škola i u Splitu, kaže nam Ante, ovdje ima svega. Odlično, Ante je pokazao kako izgleda naš planet kada se brinemo za njega, a kako izgleda kada se ne brinemo za njega. Jako dobar rad. Filip iz Male Subotice ponovno pozdravlja učiteljice, našu Saru i Đurđu, također i svoju učiteljicu Jasminku. Zemlja je moj dom, evo i njegovog zaista bogatog rada, a sve možete naravno gledati na ovoj našoj poznatoj stranici skolazazivo.hr/fotografije/. Tako je. Evo ga, što se našeg uvoda tiče, to je to, a sada se idemo razgibati. Idemo. Dobar dan, ja sam Dario i ja vas pozivam da zajedno odvježbamo jedan set vježbi koji će uključivati vježbe za razgibavanje prije svega naših vratnih mišića, a onda ruku i ramenog pojasa. Jedna uspravna pozicija, prvi zadatak, spuštanje glave prema dolje, pogledamo o tlo i podignemo glavu tako da pogledamo gore u plafon. Spustimo, podignemo. Spustimo, podignemo. Pa idemo malo to brže. Spustimo, pogledamo u strop, spustimo u tlo, pogledamo u strop, spustimo, pogledamo, spustimo, pogledamo i vratimo glavu u prirodan položaj. Sljedeći zadatak, pogledamo u bočne zidove na način da ruke stavimo ovdje na naše kukove, okrenem glavu u jednu stranu, pogledam u zid, u drugu stranu i ponovim to nekoliko puta. Ono što je vrlo bitno u ovom zadatku, da držimo oči otvorene dok izvodimo ovaj zadatak, tako da svaki puta kad okrenemo glavu možemo vidjeti naše bočne zidove od naše sobe. Još jednom. Vrati. Super. Sljedeći zadatak za naš vrat jest da glavom odemo u stranu, pokušamo uhom dodirnuti naše rame. To nećemo izvoditi prebrzo, tako da ne ozlijedimo naš vrat, već ćemo pazeći na način izvođenja spuštati glavu što je više moguće u stranu i pokušamo dodirnuti uhom naše rame. Napravimo još jedan ciklus u jednu i u drugu stranu. Da vidim da li možete rukom preko glave dodirnuti vaše suprotno uho. Ako možete, ponovite to sa suprotnom rukom, tako da bez da mičete previše vaše tijelo, dodirnete uho i to napravite nekoliko puta sa obje ruke. Ovdje možemo mrvicu ubrzati sa rukama, prebacujemo preko, dodirujemo naše uho.
ne istežemo naše uho, samo ga dodirujemo. Napravimo to još nekoliko puta s jednom i s drugom stranom. Sjajno! Kako ptice mašu krilima? Tako da krila podižu i spuštaju. Podižu i spuštaju. Hajmo zajedno napraviti nekoliko podizanja, spuštanja naših ruku prema gore i spuštanja prema dolje. S vremenom ćemo postepeno ubrzavati, tako da ruke naizmjenično brže idu u stranu. Pokušajte pratiti brzinu kretanja mojih ruku. Odlično. Još dva, jedan. Super. Pa idemo to isto napraviti naizmjenično prema naprijed, tako da naizmjenično podižemo lijevu i desnu ruku. Ruka je potpuno pružena. Dlan je usmjeren prema dolje. Pogled ravno. Ostajemo u mjestu i pokušavamo ubrzat rad ruku gore i dolje. Gore i dolje. Gore i dolje. Još jedan ciklus. Spustimo i izdahnemo. Sa našim ramenima ćemo sad nekoliko puta napraviti ciklus kretanja prema natrag. Tako da snažno potiskujemo ramena prema natrag. Jako dobro. Idemo još nekoliko puta prema natrag. I još jednom. Pa to ponovimo prema naprijed. Izvana, prema unutra. Izvana, prema unutra. Super. Još nekoliko puta. Puni krugovi ramenima. Još dva. Jedan. I završno ponavljanje. Spustimo i vratimo ramena prema natrag. Naš posljednji zadatak koji obuhvaća vrat, vratne mišiće, ruke i rameni pojas bit će podizanje ramena gore, kao da hoćemo sakriti vrat, spuštamo dolje. Sakrijemo vrat, spustimo dolje. Sakrijemo naš vrat, spustimo prema dolje. Podižem, spuštam. Podižem, spuštam, još tri puta, gore, spusti, sakri vrat, spusti i još jednom spusti ramena van. I završavamo s ovim prvim blokom vježbanja, istezanje i jačanje vratnih mišića i mišića ruku i ramenog pojasa. Vidimo se uskoro! Dragi učenici, veliko mi je zadovoljstvo što vam u današnjoj emisiji mogu predstaviti posebnog gosta, solista HRT-ovog simfonijskog orkestra. S nama je danas timpanist, gospodin Hrvoje Sekovanić. Dobar vam dan. Dobar dan. Za početak bih vas pitala, što znači biti solist simfonijskog orkestra? Što je simfonijski orkestar uopće? Simfonijski orkestar je jedan veliki orkestar, zapravo najveći orkestar što postoji. Sastoji se od gudača, puhača, udaraljke. Dobro. A solist u orkestru znači da glazbenik svira sam, kao recimo violine, njih je više i oni uglavnom sviraju zajedno. Solist je jedan jedini i on sam svira taj svoj instrument. Razumijem. Vidim da ste nam svašta donijeli. Možete li opisati ove instrumente? Može, naše učenike? Ne. Sigurno jako zanima što je ovo. Naravno, evo, donio sam za pokazati par udaraljkaških instrumenata. Donio sam timpane. To su ova dva velika kotla. Donio sam ksilofon, klavijaturnu udaraljku i donio sam par sitnih udaraljki koje sigurno vaši učenici znaju već sa glazbenog, triangl. Dobro. I ove štapiće koje se zovu klaves. Odlično, jako zanimljivo. Možemo li čuti kako zvuče ti instrumenti? Evo ga, od klavesa. Zanimljivo. Onda prema većemu triangl. Odlično. Triangl su učenici već sigurno vidjeli. Neki čak imaju u školama triangle pa vježbaju malo na glazbenom svirati na njima. Ali sigurna sam da timpane nemaju u školi. Možemo li čuti kako oni zvuče? Naravno.
Zanimljivo, zanimljivo. Sigurna sam da će naše učenike jako zanimati kada ste se vi počeli baviti glazbom, gdje ste počeli svirati i zašto ste odabrali baš udaraljke. Možda naši učenici požele i sami svirati neki od ovih instrumenata, pa nas eto zanimaju ti detalji. Ovako, ja sam se zapravo počeo prvo baviti glazbom kao klavirist u trećem osnovne, kada već djeca kreću u osnovnu glazbenu školu. I međutim, onda se negdje dok sam imao 13 godina se otvorio udaraljkaški odsjek u mojoj glazbenoj školi. I mene jako privukle su me to udaraljke. Baš mi se činilo jako zanimljiv instrument. S time što to u biti nije jedan instrument. Kad se uči u glazbenoj školi svirati udaraljke, ne svira se jedan instrument kao samo klavir, samo truba, samo violina i to. Nego je tu cijela hrpa instrumenata i ne samo ovi koji su tu u studiju, nego još puno više. Tako da je to uvijek jako zanimljivo za vježbati. Nijedan dan se nije isti. Uvijek je, nije dosadno, evo, tako vjerujem, bih rekao. Vjerujem, evo, nadam se da vas je naš gost zainteresirao za ove instrumente. Rekli ste da se ovaj instrument zove ksilofon. Možete li nam pokazati kako on zvuči, kako se on svira? Ovako, ksilofon se svira sa ovakvim palicama koje imaju tvrdu glavu na vrhu. Dobro. Evo, mogu demonstrirati malo duboke tonove. Isto tako može jako visoko i piskutavo zvučati. Jako mi se sviđa ovaj zvuk, odlično. Recite nam, gdje možemo čuti udaraljke? Postoje li neke posebne prigode u kojima se one sviraju? U današnje vrijeme zapravo udaraljke bolje je pitati gdje ih se ne može čuti. Udaraljke, u svaku vrstu glazbe udaraljke su tu. Od velikih simfonijskih orkestara, big bendova, pa do zabavne glazbe koju evo, svaki dan slušamo. Da. Koji je vama omiljeni instrument kad biste ovako morali izabrati? Koji vam je instrument najdraže svirati? Ja bih rekao timpani. Evo, to je moj instrument koji ja sviram u svom simfonijskom orkestru. Hrvatske radiotelevizije. To je super instrument zapravo. Jer je jedna kombinacija bubnja i instrumenta sa određenom visinom tona. Evo, mogu demonstrirati. Može. Znači, on ima dvije tonske visine. I sad, kad poželimo mijenjati ton, sa pedalom možemo podići ili spustiti ton. Impresivno, jako zanimljivo. Htjela sam vas još pitati, jeste li uvijek onako sa zadovoljstvom svirali ili je možda čak bilo dana kada vam se nije dalo, kada su vas morali nagovarati roditelji? Pa na udaraljkama i nije baš puno bilo takvih dana. Nije me se trebalo puno nagovarati, baš zato što je raznolika skupina instrumenata, tako da kad jedan instrument dosadi, pređe se vježbati drugi i tako u krug, tako da evo, nikad nije... nije me puno trebalo tjerati na vježbanje. Odlično, zanimljivo. I evo, za kraj, ako biste nam mogli još nešto odsvirati, bilo bi odlično. Evo, za kraj bih vam odsvirao još ulomak iz Karnevala životinja skladatelja Camilla Saint-Saënsa. Riječ je o fosilima. To je jedna poznata tema, ajmo reći, na ksilofonu koja se svira. Može, odlično. Odlično, svaka čast. Puno vam hvala što ste danas bili naš gost. Sigurna sam da ste jako razveselili prvašiće. Hvala vama. Evo, nakon ovog uhu ugodnog druženja, idemo malo ugoditi našem tijelu. Vježbajmo. Bog još jednom, ja sam Dario i mi vježbamo zajedno. Nastavljamo dalje sa vježbama da zagrijemo naše tijelo za daljnje aktivnosti koje nas čekaju. I za početak napravit ćemo jednu jednostavnu simulaciju stupanja, kao da imitiramo stupanje vojnika. Dakle, visoko podižemo koljena,
ruke prate, tako da uvijek suprotnom rukom i suprotnom nogom izvodimo ovaj zadatak. Pokušajmo ostati u mjestu, pokušajmo gledati prema naprijed, zadržati jednu dobru poziciju, tako da ne idemo previše prema naprijed i da ne idemo previše u stranu. Zadržiš još nekoliko sekundi, 3, 2, 1, pa odmah ostanemo i zamrznemo onu poziciju stupanja vojnika na način da potpuno zadržimo koljeno visoko, suprotna ruka je opružena prema naprijed. 3, 2, 1 i to napravimo na suprotnu stranu. Zadržimo 3, 2, 1, super. Zamislimo da se nalazimo ispod jednog velikog stabla i hoćemo dodirnuti gore onu granu koja je jako visoko. Pa ćemo se popet na prste, rukama ćemo pokušati dodirnuti onu granu koja je jako, jako visoko. Pokušaj doći do nje, spustimo se dolje. Jesmo je uspjeli? Ako nismo, ponovimo još jedan put. Visoko gore, na prstima, dohvati, dohvati onu najvišu granu koju vidiš gore i primi se za nju, pusti je i vrati se natrag. Sjajno. Ruke ćemo zadržati pored tijela. Iz te pozicije jednu ruku spuštamo, odnosno klizimo s njom do razine ove bočne strane koljena. Kroz ovaj zadatak ćemo osjetiti da ćemo jako istegnuti ove naše bočne mišiće trbuha. To nećemo raditi prebrzo, već ćemo nastojati postepeno se spuštati niz jednu stranu našeg tijela, odnosno naše natkoljenice. Ponovimo to na drugu stranu, još jednom na svakoj nozi, spusti se, odlično. Ruke ćemo zadržati ispred tijela, stopala ćemo malo razmaknuti u stranu. Iz te pozicije spojit ćemo šake, pokušat ćemo napraviti rotaciju sa opruženim rukama u jednu stranu, vratimo natrag, rotacija u drugu stranu. Obratite pozornost na moja leđa, dakle ona nisu pogrbljena, već su ravna. Iz te pozicije radimo rotaciju u jednu i rotaciju u drugu stranu. Ostajemo u istoj poziciji, nemojte se micati, stopala jako široko, one naše skupljene šake su ispred tijela i radimo velike krugove rukama u jednu stranu, kao da držimo nekakvu kuhaču ili nekakav štap u ruci i miješamo, recimo, juhu, neko varivo. Možemo u drugu stranu, miješaj jako, jako široko. Miješaj, radi pune krugove, zadrži leđa ravno, pa ponovno u onu istu stranu, ali ajmo pokušati malo zamiješati tu juhu, više idemo pomoć našim mamama, bakama koji spremaju za nas po drugu stranu, kružimo, kružimo, još malo i super. Završni zadatak iz te široke pozicije sa šakama spojenim, privlačenje i guranje napred. Privlačenje, konopa, opuštanje. Privlačenje, opuštanje. Nekoliko puta, izdah. Kod potiska, kod privlačenja, udah. Izdah, udah. Izdah, udah. Još 4 puta. 3, 2, 1, privuci, uspravi se, otresi nogama, jer završili smo s ovim blokom vježbanja. Vidjet ćemo se uskoro, do tad budite dobri.
Svake godine, druge nedjelje u mjesecu svibnju, obilježava se jedan poseban dan. Upravo ta nedjelja nam se bliži, a sada ćemo otkriti o kojem danu je riječ. Dan je posvećen dragoj, brižnoj, nježnoj osobi koja nas voli, pomaže nam i bdije nad nama. Sigurna sam da već znate koja je to osoba, a da vidimo kako se zove njen dan. U pitanju su dvije riječi. Rekli smo da je u pitanju nekakav dan, a vidimo da je druga riječ sačinjena od tri slova. Pa što mislite, koja su to tri slova? Dan, d, a, n, tako je, d, a, n. Koja osoba nas čuva, neizmjerno voli, brine o nama? Naša mama. Možete li pretpostaviti kako glasi prva riječ? Majčin dan. Tako je, u pitanju je majčin dan. Upišimo slova. M, A, J, Č, I, N. Majčin dan. Dakle, u nedjelju obilježavamo majčin dan. Nama je danas u emisiji bio poseban gost. Ali imamo još jednog posebnog gosta na našem planetu. Stigla je djevojčica Zuzi. Poslušajte priču. Zuzi je jako zavoljela zemlju i prijatelja Ivana. Mama joj je zato omogućila veću misleću kapu s kojom može svaki dan vidjeti što se događa na zemlji. Vidjela je da Ivan ne ide u školu, već da prati nastavu na TV-u. To joj je bilo jako zanimljivo, jer ni na planetu Z djeca ne idu u školu. Ali, danas je Zuzi vidjela da je Ivan jako tužan. Zato je odlučila sići na zemlju i utješiti ga. Svojom se super brzom dječjom letjelicom nečujno spustila u Ivanovo dvorište. Ušla je u kuću. Stala je na vratima sobe i promatrala Ivana. On je sjedio za stolom. Nešto je čitao i nervozno se vrpoljio. Grickao je olovku pokušavajući nešto napisati. Pozdrav, Ivane, reče Zuzi. Što radiš? Ivan ju je začuđeno pogledao. Nije čuo kada je došla. Nesigurno joj je odgovorio. Pokušavam majci napisati pjesmu. Znaš, sutra je majčin dan i svi tada pokušavamo biti pažljivi prema majkama. Pogledaj, Zuzi. Mnoga djeca su nešto poslala u TV nastavu o svojim majkama, samo ja nisam. Neki su poslali crteže, neki fotografije, a Tena Ilona iz Feričanaca je čak napisala pjesmu. Hoćeš li je čuti? Ivan se namjesti kao da glumi u najvećem kazalištu, podigne glavu i zaneseno pročita. Zvijezda. Gore na nebu milijun zvijezda sja. Kažu da svaka od njih nekome pripada. Moja je tu, pokraj mene. Zove se mama i sja najsjajnije. Kada je pročitao, žalosno uzdahne. Ja bih htio nešto tako lijepo napisati o svojoj mami. Pjesma je divna. Majke su baš poput zvijezda koje nas vode kroz život. Zato sam ja ovdje da nas dvoje napišemo nešto lijepo o mamama, rekla je Zuzi. Sjeli su za stol i eno ih još uvijek pišu. Evo, nadam se da vam se priča svidjela. U ovoj priči čuli smo jednu pjesmu. Pjesmu je napisala Tena Ilona iz Feričanaca. Pročitat ću ju još jednom. Vi pokušajte pratiti. Zvijezda. Gore na nebu milijun zvijezda sja. Kažu da svaka od njih nekome pripada. Moja je tu, pokraj mene. Zove se mama i sja najsjajnije. Što kaže Tena Ilona? Što sja na nebu? Zvijezde. A tko je njena zvijezda? Njena zvijezda je njena mama. Gdje je njena mama?
čuli smo u pjesmi. Njena mama je pokraj nje. Sada ćemo nešto i zapisati. Pripremite svoje bilježnice i olovke. Naslov je zvijezda. Z V I J E Z D A, zvijezda. Gdje su zvijezde? Zvijezde su na nebu, zapišimo. Zvijezde I J E Z D Zvijezde su na nebu. S U Na Zvijezde su na nebu. Na E B U Što dolazi na kraju rečenice? Točka, ovo je izjavna rečenica. Zvijezde su na nebu. Tko su naše zvijezde? Naše zvijezde su naše majke. Zapišimo. Naše. A. Š. Naše. Zvijezde. Z. V. I. J. E. Z. D. E. Naše zvijezde su S U Naše N A Š E Naše majke. Naše zvijezde su naše majke. A J K E Na kraju rečenice pišemo točku. I posljednja rečenica, što smo rekli? Gdje su naše majke? Što je rekla Tena Ilona? Gdje je njena majka? Naše majke su kraj nas. Tako ćemo i zapisati. One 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 su kraj nas. One su kraj k r a
J, kraj, nas, n. A, s, nas, točka. Evo. Dječak Ivan je svojoj mami na kraju uspio napisati pjesmu. A djevojčica Zuzi odlučila je za svoju majku napraviti nešto posebno. Odlučila joj je napraviti buket od papira. Sada ću vam pokazati kako se taj buket radi. Pa ga možete i vi napraviti za svoje majke i pokloniti im u nedjelju. Za početak nam je potreban jedan papir ove veličine. Bilo bi dobro da je zelene boje, ali ako nije u boji, nema veze. Od papira ćemo prvo napraviti lepezu. Ja sam sigurna da ste ju već nekoliko puta radili i da znate kako se radi, ali svejedno ću vam pokazati. Dakle, stavimo papir na čvrstu podlogu, na stol. Savijemo s jedne strane. Zatim okrenemo. Savijemo s druge strane. Opet okrenemo papir. Savijemo. Ponovno okrenemo. Savijemo. Opet okrenemo. I tako skroz dok ne dođemo do kraja. Okrenemo. Ide li vam? Ako ne stignete pratiti, uvijek možete našu emisiju pogledati na YouTube-u, zaustaviti, prilagoditi si tempo i ja sam uvjerena da ćete na kraju uspjeti napraviti ove buketiće od papira. Evo, dobili smo buketić. Što mu nedostaje? Nedostaje mu naravno cvijeće, no prvo ću ovdje zavezati jednu mašnu kako bi naš buket bio ljepši i kako bismo lakše na njega pričvrstili cvijeće. Možete uzeti bilo kakvu mašnu, može to biti i obična špagica ili nekakva svilena vrpca, sjajna vrpca. Dakle, bilo što čime možete svoj buketić ovako zavezati. Ja sam uzela vrpcu na kojoj su naslikane note, jer moja mama jako voli glazbu i sigurna sam da će biti oduševljena ovim buketićem. Evo, povežete mašnicu kao da vežete vezice na tenisicama. Ako ima onih koji to još nisu naučili, ovo će biti jako dobra vježba. Evo, da vidimo kako to za sad izgleda. Evo, i preostalo nam je još na naš buketić zalijepiti cvijeće. Ja sam kod kuće već pripremila cvijeće, ali sada ću vam pokazati kako sam napravila ove cvjetiće da biste ih i vi mogli napraviti. Uzmete dva papira različite boje. Nacrtate običnom olovkom na poleđinu papira cvijet. Evo, cvijet, a na papir koji je drugačije boje nacrtate jedan kružić. On će biti tučak. Izrežemo cvijet s prvog papira. Dakle, cvijet će biti ružičaste boje, a tučak će biti žute. No vi možete odabrati boje koje želite ili boje koje su vašoj mami omiljene. Izrežemo. Evo, još malo, još tri latice. Uspijevate li? Stižete li? Nema veze. Bitno je da ne žurite i da napravite lijepo i uredno. Možete dovršiti poslije emisije. Evo, izrezali smo cvjetić. Sada ćemo izrezati tučak. Tučak je žute boje. Dakle, jedan kružić
koju smo nacrtali na drugi papir. A može vam čak i samo ovo poslužiti. Ako mislite da će i tako biti lijepo, možete se poslužiti samo cvjetićem, ali ja mislim da je ljepše ako stavimo tučak, jer ipak su dvije boje. Pa ćemo postići i nekakav kontrast. Sigurna sam da će buketić biti puno dojmljiviji. Evo. Uzmemo ljepilo i zalijepimo tučak na cvjetić. Evo. Zalijepimo. I dobili smo cvjetić. Sada ćemo cvjetiće pričvrstiti za naš buket. Mislim da je najbolje da ih sa stražnje strane namažete ovako ljepilom. Malo će se teže zalijepiti jer površina na koju lijepimo nije ravna, ali ako se odlijepi možete ponovno zalijepiti. Ja mislim da će biti u redu. Evo ovako pričvrstite. Zalijepit ćemo i ostale cvjetiće. Dakle, lijepimo poleđinu i pričvrstimo. Stavit ću još dva ili tri cvjetića da to bude jedan bogati buket cvijeća. Evo, još ću staviti dva cvjetića. Vi možete naravno dodati koliko god želite. Ja ću dodati još jedan maleni cvjetić. Možete naravno izrezati cvjetiće različitih veličina, ne moraju svi biti jednaki. Malo se teže zalijepi. Evo ovdje ću ga staviti. I gotovo je. Evo ga. Sviđa li vam se? Ja sam sigurna da će se moje mami jako svidjeti. A sigurna sam da ćete i vi napraviti lijepe bukete. Ako uspijete napraviti ovaj buket za svoju mamu, voljela bih da ga fotografirate i da nam pošaljete na našu adresu pa da možemo bukete pokazati u našoj emisiji. Sigurna sam da će mame biti jako ponosne. Evo, dragi učenici, nadam se da ste se zabavili i nadam se da vam se svidio moj buketić. A sada malo sporta. Bog djeco, ja sam Dario, kao što već znate, i mi ćemo zajedno vježbati. Imam jedan zanimljiv set vježbi za jačanje vaših nogu, pa će prvi zadatak biti tako da rukama koji su pored tijela zadržimo taj jedan uspravni ravnotežni položaj i podižemo se neizmjenično na prste i spuštamo pete dolje. Pokušajmo zadržati uspravni položaj prilikom podizanja bez da gubimo ravnotežu. Ukoliko je potrebno da stanete stopalima, mrvicu šire, ako vam je tako lakše, to slobodno učinite i napravimo još nekoliko podizanja prema gore. Sljedeći zadatak iz ove krajnje pozicije, kada smo pete snažno potisnuli prema gore, pokušamo zadržati tu poziciju rukama uz tijelo ili rukama u stranu, kako vam je lakše. Pokušati zadržati 5 sekundi ovu poziciju i spustiti dolje. Osjetit ćete jako zatezanje ovdje u ovom mišiću koji se zove mišić lista, pa ćemo ga pokušati još ojačati tako da se ponovno podignemo visoko, da pete podignemo gore, da zadržimo to nekoliko sekundi i da se ponovno spustimo dolje. Ponovno ćemo ostati na našim prstima i pokušat ćemo stupati u mjestu na način da je peta visoko gore i
taj zadatak, s obzirom da smo na prstima, bi trebao biti nečujan. Dakle, da vas nitko ne čuje kako mekano i fino, lagano izvodite ovaj zadatak. Budite tihi, radite rukama, dišite normalno i izvedimo ovo još kroz sljedećih 5 sekundi. Super! S obzirom da smo jako puno vježbali na prstima, sljedeći zadatak ćemo izvoditi tako da ćemo biti na našim petama i pokušat ćemo stupat malo u neprirodnom položaju, ali na ovaj način pokušat ćemo biti što glasniji, opružat ćemo naše pete i potiskivati ih prema dolje, ruke i dalje prate, 3, 2, 1, stop. Mali odmor, ponovimo ovaj isti zadatak na način da stupamo sad jako, jako glasno, da petama pod navodnicima udaramo o pod i da podižemo neizmjenično koljena prema gore. Super! Sljedeći zadatak. Na moj pljesak spustimo se jako nisko, na moj ponovni pljesak podignemo se gore. Ok? Stopala ćemo malo razmaknuti u stranu, na moj pljesak spustimo se dolje. Pljesak gore. Spustimo, podignimo. Spustimo, podignimo. Još nekoliko puta. I gore. Sjajno. Ako smo spremni za sljedeći zadatak, on će biti tako da se snažno odrazimo gore i da ponovimo zajednički jedan pljesak dok smo u zraku i onda lagano, nečujno se spustimo dolje. Može? Pripremimo ruke, zamah rukama prema gore, pljesak i doskok. Može još jednom? Zamah rukama, skok, pljesak, spustim se dolje. Može još dva? Gore, visoko, pljesak, spustim se. Još jednom, snažan zamah, gore, pljesak, vratim se u uspravni položaj. I sa ovim pljeskom ja bih želio zapljeskati svima vama koji vježbate s nama, koji ste svakog dana ispred malih ekrana. Prakticirajte tjelesno vježbanje, vježbanje je zdravo i vježbati treba svatko. Bok! Ivan će svojoj mami pokloniti pjesmu. Djevojčica Zuzi izradila je buket od papira i ponijet će ga na planet Z kada bude odlazila, kad se bude vraćala. Ivan, osim pjesme, želi još nešto darovati mami za majčin dan. Ivan je iz kasice uzeo 9 kuna. Tata mu je dao još 9 kuna, a Zuzi 2 kune. Koliko kuna sada ima Ivan? Znači, imao je 9, tata mu je dao još 9, a Zuzi je dodala 2 kune. Idemo izračunati koliko kuna ima Ivan. Zbrajamo redom. 9 plus 9 jednako je koliko? Jednako je 18, a 18 plus još 2 je koliko je 18 plus 2? 18 plus 2 jednako je 20. Koliko kuna ima Ivan? Ivan ima 20 kuna. Uz tatinu su pomoć na internetu tražili cvijeće i druge poklončiće. Evo što su pronašli. Ruža košta 7 kuna. Tulipan košta 6 kuna. Zumbul 5 kuna. A kutijica 9 kuna. Što Ivan i Zuzi mogu kupiti? Dakle, Ivan je odlučio mami darovati nešto osim pjesme i pronašao je ove poklončiće. Ali što on može kupiti za 20 kuna? Idemo računati. Može li kupiti 2 ruže i tulipan?
Prisjetite se, ruža košta 7 kuna, a tulipan košta 6 kuna. Može li on kupiti dvije ruže i tulipan? Kako ćemo to izračunati? Zbrojit ćemo. Dakle, jedna ruža košta 7 kuna, druga ruža košta 7 kuna i tulipan košta 6 kuna. 7 plus 7 plus 6. Kad dobijemo rezultat, vidjet ćemo je li on manji od 20 ili je veći od 20. Ako je manji od 20 ili jednak broju 20, to znači da će Ivan imati dovoljno novca da mami kupi dvije ruže i tulipan. Ako je taj rezultat veći od 20, znači da nažalost neće imati dovoljno novca. 7 plus 7 je 7 plus 7 je 14. A 14 plus 6 je koliko? 14 plus 6 jednako je 20. Hoće li Ivan imati dovoljno novca? Hoće li? Hoće. Ivan ima točno 20 kuna, tako da može kupiti dvije ruže i tulipan. Može li Ivan kupiti dva zumbula i ružu? Sjećate li se koliko zumbul košta? Zumbul košta 6 kuna, a ruža 7. Dakle, dva zumbula, 6 plus 6 i jedna ruža plus 7. 6 plus 6 plus 7. Koliko je to? Kako ćemo izračunati? Prvo ćemo zbrojiti 6 i 6. Koliko je 6 i 6? 6 plus 6 jednako je 12. A 12 plus 7? Koliko je 12 plus 7? 2 plus 7 je 9, a 12 plus 7 je 19. Ima li Ivan dovoljno novca za dva zumbula i ružu? Ima. Ostaće mu još novca viška. Znate li koliko viška će mu ostati? Ovo košta 19, a on ima 20 kuna. Ostaće mu 1 kuna jer je 20 minus 19, 1. Da vidimo može li Ivan kupiti 3 tulipana. Tulipan košta 6 kuna. Dakle, računat ćemo tako da zbrojimo 6 plus 6 plus 6. Koliko je to? Računamo redom. 6 plus 6 je 12, a 12 plus još 6 je koliko? 12 plus 6 je 18. Dakle, 3 tulipana koštaju 18 kuna. Hoće li ih Ivan moći kupiti ako poželi to? Pa naravno da hoće. On ima 20 kuna, a tulipani koštaju 18. Znate li koliko će mu viška ostati? Ima 20 kuna minus 18. Koliko koštaju tulipani? Koliko novca će mu ostati? Ostaće mu 2 kune. Dakle, Ivan može kupiti ovo cvijeće. Može li Ivan kupiti 3 ruže? Što mislite? Ruža košta 7 kuna. Dakle, računamo tako da zbrajamo. 7 plus 7 plus 7. Idemo redom. 7 plus 7 jednako je 14. A 14 plus 7, koliko je to? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Nažalost, neće moći kupiti ovu kombinaciju jer je to skuplje od 20 kuna koliko on ima. Ne može kupiti 3 ruže. Postoji još puno različitih kombinacija. Ja bih voljela da vi doma isprobate neke od njih pa da nam javite što to Ivan može kupiti, a za što neće imati dovoljno novca. Ovo su samo neke kombinacije. Ivan na kraju odluči kupiti ukrasnu kutijicu. U nju će staviti pjesmu koju je napisao mami. Koliko će mu novca ostati? Prisjetimo se. Ima 20 kuna, a ukrasna kutijica košta 9 kuna. Koliko će mu novca ostati? Kako ćemo to izračunati? A izračunat ćemo tako da oduzmemo 9 od 20. Dakle, 20 kuna ima, 9 kuna košta kutijica, a mi moramo izračunati koliko će mu novca ostati. Koliko je 20 minus 9?
20 minus 9 jednako je 11. Koliko će Ivanu novca ostati? Ivanu će ostati 11 kuna. Zuzi i Ivan izašli su u vrt, vidjeli su predivne tratinčice i odlučili su Ivanovoj mami od njih napraviti lančić ili narukvicu. Zuzi je ubrala 9 tratinčica, a Ivan je ubrao 8. Izračunajmo koliko tratinčica su imali zajedno. Pišemo. 9 plus 8. Koliko je 9 plus 8? Jeste li već izračunali? Ja vjerujem da jeste. Koliko je to? To je 17. Tako je, to je 17. Dakle, zajedno su ubrali 17 tratinčica. Ali ovaj zadatak još uvijek nije gotov. Procijeni hoće li to biti lančić ili narukvica za Ivanovu majku. Dakle, u pitanju je 17 tratinčica. Što mislite? Hoće li tih 17 tratinčica biti dovoljno da oni naprave lančić? Ili će ipak biti narukvica? Što mislite? Malo razmislite. Pa ja sam sigurna da će 17 tratinčica biti dovoljno da se napravi jedan prekrasan lančić za Ivanovu majku. Sada ćemo još malo ponavljati kvizom. 12 minus 4. Koliko je 12 minus 4? Jeste li već izračunali? Ponuđeni odgovori su 9, 7, 8 i 12. Kada ovako pogledate odgovore, što možete reći? Koji odgovor sigurno nije? Pa sigurno nije 12. 12 minus 4 ne može biti 12. A koji odgovor je točan? Koji odgovor trebamo? 12 minus 4 jednako je 8. Tako je, 8. Sljedeći zadatak. 11 minus 9. Učili smo različite načine na koje možemo izračunati razliku. Jeste li ju već izračunali? Koliko je 11 minus 9? To je 11 minus 9 jednako je 2. Sljedeći zadatak je malo teži. 20 minus 3 minus 12. Kako ćemo izračunati ovaj zadatak? Pa izračunajmo prvo koliko je 20 minus 3. Koliko je to? 20 minus 3 jednako je, koliko? Jednako je 17. I sad oduzmemo 17 minus 12. Koliko je 17 minus 12? Ako znamo da je 7 minus 2, 5, koliko je 17 minus 12? Također 5. C, evo ga, točno smo odgovorili. Sljedeći zadatak. Koji je broj za 7 manji od broja 19? Što znači za 7 manji? Kako ćemo izračunati ovaj zadatak? Za 7 manji od broja 19. Računat ćemo koliko je 19 minus 7. Koliko je to? 9 minus 7 jednako je 2. A 19 minus 7 je koliko? 12. Opet je točan odgovor pod C. Koji je broj za 8 veći od razlike brojeva 29? Što ćemo prvo izračunati? Za 8 veći od razlike brojeva 29. Pa idemo prvo izračunati razliku brojeva 29. Kako ćemo ju računati? Pa jednostavno 20 minus 9.
Koliko je 20 minus 9? 20 minus 9 jednako je 11. Ali zadatak još uvijek nije gotov. Koji broj je za 8 veći od te razlike? Dakle, razlika je 11, a mi tražimo broj koji je za 8 veći od broja 11. Izračunat ćemo tako da zbrojimo 11 i 8. Koliko je 11 plus 8? 1 plus 8 je 9, a 11 plus 8 jednako je koliko? 19. Bravo! Izvrsno si riješio ili riješila vježbu. Nadam se da ste i vi bili uspješni. Nadam se da je bilo zanimljivo i da ste puno toga naučili. Prije nego krenete na zasluženi odmor, razmislite kako ćete iznenaditi svoje majke za Majčin dan. Budite kreativni i iskažite im ljubav. One to svakako zaslužuju. Da, siguran sam da ste svi zaslužili veliki bravo. Igrajte se puno ovog vikenda, to je sigurno najvažnije. Opustite se, kao što rekla učiteljica, odmorite se. Naravno, šaljite i dalje svoje radove na skolanatrecem1@hrt.hr. A svi koji ne mogu nas gledati baš na programu Hrvatske televizije, mogu nas pratiti na našem YouTube kanalu kao i na portalu HRTi. Evo ga, toliko. Tako. Što se posla tiče za danas i škola. Ugodan vikend. Vidimo se. Pozdrav.